Ovog vikenda se u općini Dubravica dobro proslavilo. Naime, DVD Bobovec organizirao je 57. fašničko slavlje. Prva faza je povorka fašnička gdje idemo kroz mjesta općine Dubravica i dijelom kroz općinu Pušću. Nakon toga se nadam se u istom sastavu vraćamo u Bobovec i nastavljamo veselje od 19 sati u Vatrogasnom domu. I načelnik Dubravice sretan je što se tradicija nastavlja. Drago mi je da se tradicija nastavlja, dakle maškarade u Dubravici. Tu se istaknuo DVD Bobovec kao odličan organizator. Njemu smo prepustili tu manifestaciju da se time dakle bave kao što se do sada, bili su uspješni, bit će, evo vjerujem i dalje, mi ćemo ih u tome svakako i podržavati. S obzirom na osebujne maske, pitali smo se treba li strahovati od sankcija. Pa naravno da me nije strah, znate kako je, jedan dan ovoga godine se mogu i pametni bedakati, odnosno raditi budalo od sebe, ostali cijele godine. Ne, nije me strah, naravno to spada pod umjetničku slobodu i ne očekujem nijake sankcije vezane za ovo. Jaka zima i nebrojeno puno centimetara zapalog snijega opteretile su općinski proračun, pa se vatrogascima smanjuje budžet. Da, evo, kao što ste čuli, mogli smo se malo požaliti kako smo puno novaca potrošili ove zime na zimsku službu, pa ćemo jednostavno morati mu skratiti neke novce, obzirom da, evo, danas malo se i šalimo jer je takav dan fašnike, pa evo, malo smo se i zabavili. U veselom i šaljivom duhu se nastavilo fašničko slavlje u Bobovcu, a iduće godine ipak očekujemo bar malo snijega. Udruga Ježeva kućica nastoji približiti široko područje psihologije svojim sugrađanima. Tako je Centar za kulturu Jastrebarsko bio rezerviran za besplatne aktivnosti povodom obilježavanja 13. tjedna psihologije. Mislim da su i emocije i sama psihologija nekako postali znanosti struka današnjice i budućnosti. Prije je vladala velika stigma oko toga, uvijek smo se morali baviti svojom uspješnošću, a zapravo se sada polako sve više ljudi počinju baviti zadovoljstvom. Kolegica psiholog Kristina Karasman i ja ćemo danas zapravo sa djecom malo manjom i malo većom odraditi besplatne obrade za školu i besplatno emocionalno testiranje. Otkrili smo kako je izgledalo testiranje. Morala sam zaokruživati stvari kako se osjećam. Kroz tjedan dana, dva tjedna i uobičajeno kako se osjećam. Zaljepljivo sam. Crto. I slagao sam neke papirće. Analiza samih crteža zauzima važno mjesto u psihologiji, pogotovo u pokušaju kompletnijeg razumijevanja djece. Puno toga možemo iščitati iz crteža, puno više nego što bi se ovako reklo na prvu, od toga što sve crtež sadrži, koje elemente, do toga kakve su linije, da li su one sigurne, kakve su poveznice linija, znači svašta se tu može vidjeti iz tih crteža. Za roditelje je osiguran stručni savjet i povratna informacija. Dan nakon velikog fašnika, glavne uloge na Turopoljskom fašniku preuzela su djeca iz velikogoričkih vrtića i osnovnih škola. Najbolji, ali i svi ostali prigodno su nagrađeni, a kod vrtićanaca tu titulu podijelili su dječji vrtić Žirek i dječji vrtić Ciciban. Mi smo prvo mjesto! Što ste vi glumili, evo reci mi malo i kako ste se pripremili? Dečki su bili orašari, a neki dečki su bili drvo, a neke čure su bile balerine i to nekaj. Orašari su drvene lutke, a vile su vile. Smo četiri filma. Koja četiri? Čarobnjak iz Oza, Samo kući, Vlak u snijegu i Šegrt Hlapić. Velik broj prijavljenih maski omogućuje turističkoj zajednici da za dječji fašnik održi cjelodnevni program u šatoru. Organiziramo u tri kategorije, vrtiće, škole i kategorija
pojedinačnih maski, parova i plesnih skupina. Žiri je svake godine za svaku kategoriju sastavljen od stručnih ljudi koji rade s djecom i zapravo sve te točke na Malom Fašniku su male kazališne predstave s izuzetno kvalitetnom scenografijom, koreografijom. Djeca pjevaju, plešu, zaista je zadovoljstvo pogledati sve što pripreme svake godine. Prepun šator veselih posjetitelja dovoljno govori o tome koliko Turopoljci drže do svog fašnika koji je ove godine održan po 111. put.